to pitao bi onoga koji je to rekao, a to je rekao Filipović. S njim i njegovim izjavama od kampanje, pa bi on, ja ga ne doživljavam nekako preozbiljno, i on što kaže, meni to više izgleda malo smiješno. Ako su predatori, ako ti neko prijeti, onda postoje službe, postoji policija, postoji tajne službe, ti skuli prijaviti, to ti je dužnost, ako ti neko prijeti, ako ti neko prijeti. Ali jučer smo vidjeli da to baš izgleda da to nije tako. Jer vidjeli smo što je se dogodilo sa prijetnjama kada je rekla gospođa Tramišan da je se prijeti, pa kako je završila. Ovdje vidimo da to nije baš tako. Mislim, i kad vidimo kako je obrađen Markov trg i sve, da su to neke prijetnje, vjerujte mi da bi premijer Plenković izuzetno reagirao. I na kraju treba i drugo bi reagirao tako neko prijetnje.